prijateljske utakmice sa Slovenijom i Bugarskom koje će biti odigrane u Dohi. Kao što je uobičajeno, na prvi dan okupljanja s nama izbornik Zlatko Dalić, kojeg bi zamolio prvo nekoliko riječi o statusu reprezentativaca u oči današnjeg okupljanja, a onda možemo krenuti na vaša pitanja. Dobar dan, evo lijepi pozdrav svima. Veselim se ovom okupljanju, veselim se ovim utakmicama nakon 4 mjeseca reprezentacije. Kao što sam rekao i ponovit ću, igrat ćemo sa trojicom igrača u zadnjem redu obje utakmice. Igrat ćemo, isprobat ćemo i taj sistem, taj način igre, da imamo još jedan dodatak u našem normalnom dijelu i taktičkom, da pokušamo da napravimo najbolje što možemo. Mislim da ćemo imati 2 dobre utakmice, 2 protivnika kvalitetna u ovom periodu i da ćemo iz toga izvući benefit, izvući korist. Od onoga prvoga popisa otpali su Brozović i Vrsaljko zbog ozljeda mišića, obojica ostaju svojim klubovima da rade rehabilitaciju, da bi bili spremni nakon pauze od reprezentacije se priključuje svom klubu. Šteta, žao mi je zbog toga i zbog toga smo aktivirali 2 predpoziva, Škoriću i Mori. Veselim se, velim, baš okupljanju i da poradimo na tom jednom još zajedništvu reprezentacije, ali u svakom slučaju nama je motiv veliki ove 2 utakmice, da ih odigramo dobro, da se ponovo podružimo i da napravimo veće zajedništvo reprezentacije. Pripremimo se za ono što nas čeka u lipnju, 4 teške utakmice, a kasnije naravno svjetsko prvenstvo koje dolazi i ovo će biti jako, jako dobar test za sve nas, da vidimo ono što želimo i da igramo na način kako mi hoćemo i da se pripremamo za Ligu nacija u 6. mjesecu.